pitanje vezano za centar moći. Jučer Branko Bačić je pokušao na neki način izvući ovakvu sjele te priče, prilično je reterirao u cijeloj toj situaciji. Nije, više sam spominjao niti centri moći s istoka. Kako gledate na to? Jako slično sa onime što se prošli tjedan dogodilo sa antikorupcijskim vijećem. Kada su shvatili da nas ne mogu zaplašiti, da nas ne mogu zastrašiti tim prijetnjama, onda su se morali povući. I tako će biti svaki put. Kada vladajući izađu iz okvira onog što je dopušteno, mi ćemo reagirati. Reagirat ćemo oštro, nekad ćemo reagirati i pregrubo. Ali šutiti nećemo. Međutim, možda je i jedan drugi razlog tomu. Optuživalo se saborske zastupnike iz raznih stranaka da primaju instrukcije i da su na nekakvom platnom spisku Rusije ili Putina. A onda istoga dana otkrijemo da jedno trgovačko društvo u vlasništvu Republike Hrvatske za vrijeme sankcija, za vrijeme rata u Ukrajini pregovara sa ruskim trgovcima oružjem oko toga kako će se zaobići sankcije i to gle čudo preko Republike Srpske. Možda i to utjecalo na potrebu da se ručna povuče jer su shvatili što rade.